Dobrodošli na YouTube kanal Astrovojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astrovojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno preplatiti da vidite sve na Astrovojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Životni put Kristine Kockar. U srcu je Kristina, neovisna i hrabra osoba sa snažnom osobnošću. Ambiciozna i želi uspjeti u životu, ali samo svojim umom i vlastitim trudom. Ne bježi od odgovornosti jer ima veliku unutarnju snagu i odlučnost, ali voli se osjećati neovisno i ponašati se na svoj način. Kristinin životni put nije baš milosrdan. Životni put Kristine Kockar je težak, jer sve što bude radila, radi u teškim okolnostima i s preprekama. Biće svjesna tih okolnosti pa će se rijetko buniti, ali će se uhvatiti u koštac s rješavanjem problema. Vrlo teško prima savjete, kritike. Biće vrlo vrijedna pa uz velike napore uspijeva će postići ono što želi i čuvat će stečeno. Lako se može pronaći u profesijama u kojima se nosi uniforma i u humanitarnim organizacijama. Kombinacija astrološke planete Pluton na četvrtom stepenu u znaku Ofikusa govori da prevladava kod Kristine Kockar. Morat će naučiti da svaka žrtva donosi velike rezultate. Naučiti da je rad, red i disciplina moraju biti jedina preokupacija u njezinom životu. Kristina sve će završiti na najbolji mogući način. Problem kod Kristine je, u stanju je dugo pamtiti kada je netko povrijedi, čak i ako malo priča o tome. Ljudi će misliti da je dvolična, kontradiktorna, što nije uvijek točno jer se uvijek bori za svoju postojanost. Neće nikada podnositi ljude koji su tvrdoglavi i koji misle da sve znaju najbolje. Ignorirat će ih ili ih zaobilaziti u velikom krugu. Znaće biti vrlo neugodna prema njima. Treba da pokuša da se okruži pastelnim bojama, čak i ako misli da je njezina boja indigo plava. Jarke boje poboljšat će joj raspoloženje i pomoći joj da drugačije gledate na život. Jak utjecaj Ofikusa, dat će Kristini moć predosjećaja. Njezini su snovi jako zanimljivi kad ih se prisjeti. Sve u životu nasljeđuje, počevši od imovine pa sve do bolesti. Ne treba da brine, jer upravo Plutan u Ofikusu zatvara za negativne utjecaje. Jedino se mora čuvati svih bolesti koje su imali njeni preci, jer bi i sama mogla dobiti iste bolesti. Paziti i na svoju kralježnicu, ciste i stopala. Mora imati barem jedan istaknuti madež ili bradavicu na tijelu. Mora biti oprezna jer sve to mogu biti potencijalni tumori. Sunce na četvrtom stupnju uzrokuje iskrenost, izravnost, ponekad na štetu sebe. Istovremeno, ponos i samoživost. Kristini, sviđat će joj se ako njezin partner ovisi o njoj, ako udovoljava njezinim liderskim kvalitetama, dopušta mu da upravlja sobom. U ljubavi često uzima bljesak strasti za iskren, dubok osjećaj. Može se zaljubiti 3 puta tjedno i jednako često će doživjeti prekid. Ne boji se prva priznati svoju ljubav, čini joj se da je poštenije ljubav dati, pružiti na dlanovima, a svojim priznanjem partneru daje do znanja da je dominantna osoba u odnosu s njim. Kristinin ljubavni život bit će vrlo kaotičan. Udavat će se 3 puta i sva tri partnera će je prevariti i izdati. Partnerovi roditelji Kristinu neće voljeti iz razloga što će Kristina biti hladna prema njima, o svemu će znati ponešto, ali temeljito ništa. Dovoljno je pametna da to sakrije i odavat će dojam obrazovane osobe. Drugi problem je nesposobnost stvorenja da se usredotoči na jednu stvar. Ponekad njezinom životu nedostaje reda. Imaće mnogo prijatelja jer će imati zarazan smisao za humor. Potreban vam je intelektualni sklad da bi njezini osjećaji počeli kvjetati. Ljubav u pravilu shvaća olako. Duboka emocionalna uključenost za Kristinu je kao imati kamen vezan oko vrata. Imaće tako širok raspon interesa, uključujući putovanja,
književnost, glazbu, upoznavanje novih mjesta i ljudi, da njezini osjećaji ne mogu biti usmjereni samo na voljenu osobu. To joj govori o nekoj emocionalnoj hladnoći. Kristinina nestalnost stvara probleme u vezi ili braku, no ona ih brzo rješava. Čak ni ogorčeni ljubavnik ne može dugo ostati ljut na Kristinu, previše je šarmantna, duhovita i duhovita. U ofikusu, Pluton snažno naginja osobu prema flertu. S mukom oko trudnoće i poroda. Sunce na četvrtom stupnju uzrokuje iskrenost, izravnost, ponekad na štetu sebe. Istovremeno, ponosi samoživost. Kristini, sviđat će joj se ako njezin partner ovisi o njoj, ako udovoljava njezinim liderskim kvalitetama, dopušta mu da upravlja sobom. U ljubavi često uzima bljesak strasti za iskren, dubok osjećaj. Može se zaljubiti 3 puta tjedno i jednako često će doživjeti prekid. Ne boji se prva priznati svoju ljubav, čini joj se da je poštenije ljubav dati, pružiti na dlanovima, a svojim priznanjem partneru daje do znanja da je dominantna osoba u odnosu s njim. Kristinin ljubavni život bit će vrlo kaotičan. Udavat će se 3 puta i sva 3 partnera će je prevariti i izdati. Partnerovi roditelji Kristinu neće voleti iz razloga što će Kristina biti hladna prema njima, o svemu će znati ponešto, ali temeljito ništa. Dovoljno je pametna da to sakrije i odavat će dojam obrazovane osobe. Drugi problem je nesposobnost stvorenja da se usredotoči na jednu stvar. Ponekad njezinom životu nedostaje reda. Imaće mnogo prijatelja jer će imati zarazan smisao za humor. Potreban vam je intelektualni sklad da bi njezini osjećaji počeli kvjetati. Ljubav u pravilu shvaća olako. Duboka emocionalna uključenost za Kristinu je kao imati kamen vezan oko vrata. Imaće tako širok raspon interesa, uključujući putovanja, književnost, glazbu, upoznavanje novih mjesta i ljudi, da njezini osjećaji ne mogu biti usmjereni samo na voljenu osobu. To joj govori o nekoj emocionalnoj hladnoći. Kristinina nestalnost stvara probleme u vezi ili braku, no ona ih brzo rješava. Čak ni ogorčeni ljubavnik ne može dugo ostati ljut na Kristinu, previše je šarmantna, duhovita i duhovita. U ofikusu, Pluton snažno naginja osobu prema flertu. S mukom oko trudnoće i poroda. Saznajte vrlo konkretno što vas čeka u ljubavi. Astrolog, prognostičar Branko Životin, vrlo precizno kroz astrološku ljubavnu kartu, opisati budućeg muža kao i to, kada će vam sudbinska ljubav doći. Da li vas partner vara? Kako spasiti vezu ili brak? Kako izgraditi ponovo intimnost? Ako ste upali u krizu, kada ćete se izvući i kako? Zbog čega se nepotrebno svađate i kako to riješiti? Kako i na koji način da rješavate ljubavne ili bračne poteškoće? Hoćete li se pomiriti s partnerom i kada? Kroz astrološku analizu vezanu uz ljubav, svakako dobivate vrlo konkretnu i preciznu analizu sve o vašoj ljubavi. Kontakt. Email zivotin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.